odmorac, doživljaj kojeg se sramanju. Što sam dalje od djetinjstva, neki mi doživljaj iz tog razdoblja života češće dolaze pred oči. Jedan od takvih kojeg se sramim i od kojeg se najžem svaki put kad mi dođe pred oči, jest onaj vezan uz ručnjaka iz razreda, recimo da se zva Marko. I sad ga vidim kako se u paničnom strahu od nekolicine beskrupuloznih dječaka penje na visoki stari školski odmor što se protegao skoro do stropa i s njega čučići i vitlajući školskom torbom pokušava obraniti od pobješljene horde. On jedan, a njih 5-6 podjetlići viću i skaču s jedne na drugu stranu. Kako on mijenja položaj dok se odupire jednom, drugi ga pokušava zgrabiti zbog. A treći hvatiti s leđa za cipelu i povući prema rubu kako bi izmahnuo osnovnicu. Sve se to odigravalo u odsutnosti učiteljice, jer je cijelim razlogom učenika među kojima sam bila i ja. Priznajem, meni je isprava bilo smiješno da se jedan, inače tamo da je ljuškas i narasve tih dječak uspio uzvedati tako visoko. I sad mi nije jasno kako je uspio, no brzo mi ga je postalo žao. Ali ni ja, ni nitko drugi nije ništa učinio da spriječi od ine dame na ude. Nestašnik je poprinio ovdje ključa. Nastavna je grupica u svom neuspjehu postavila sve agresivnija, pa kad nije uspjela na jedan način, smislila je drugi. Odlučili su ga oboriti zajedno s odmarom. Nišući lijevo-desno, ogromni komad namještaja koje je prijetio da poklopi i u nesreći mnogo više od jedne osobe. Iživljavali su se nad vršnjakom koji je plakao i ridajući molio da ga ostave na miru. Na to je još više raspaljivalo njihovu želju da mu učine nažal. Danas ne mogu sa sigurnošću reći koliko to sve skupa trajalo, ali činilo mi se da nikada neće prestati. I ne bi prestalo da razredni cikl i za pomaganje nisu privukli nekoga izvana. Među nadalje te pozišnjake ubrzo su došle naše učiteljica i učiteljice i učiteljice i učiteljice razreda. Dramatica je čak i pozornik i zapravo modre su knjelože i izvišenje. Uzrušnje tenerera poslali su na razgovor direktorom, a Marko nalažilo da siđe svoj mama. Izbezumljeni Marko nije htio poslušati. Trajalo je to dugo, toliko dugo da su nas pustili kuće. Od tada više ne znam, nisam vidjela Marka i ne znam što je s njim bila u daljem životu. Ali znam da bi se osjećala bolje da sam bilo čime pokušala spriječiti nasilje nad njim. Čime ono uopće bilo izazvano? Činjenica da je Marko bio samo malo drugačiji od vas osoba.